Što vas je potaknulo da krenete pjevati duhovne pjesme, ulijete ljudima nadu? Pa, duhovna glazba je zapravo nekako utkana u naše temelje, jer kad smo počeli pjevati u zboru Zvjezdice, upoznali smo se sa klasičnom duhovnom glazbom, a znamo da u to vrijeme su samo najbolji skladatelji radili duhovnu glazbu. I nekako smo odgajane da duhovna glazba mora biti najljepša, najuzvišenija. I onda je nekako kroz cijelu našu karijeru nama bilo prirodno ubaciti neku duhovnu pjesmu, ali više smo se nekako vodili za ljepotom te glazbe. Možda manje za nekakvom ovom potrebom srca i duše. A onda je došao period života kad jednostavno je to bila, ne znam uopće kako bi to opisala, ona opcija koja je u jednom trenutku stvarno bila jedina, jer kroz tu glazbu se nekako najviše mogao manifestirati taj dar koji smo dobili od Boga. Jednostavno je to bilo najautentičnije, najiskrenije i eto, došlo je stvarno kao nekakav prirodni korak. Evo. I dan danas, evo, ako mene pitate, duhovna glazba, kroz duhovnu glazbu ja mogu kao glazbenica, kao autorica, iako sam koautor, zna se ko piše te glazbe, odnosno kanal za Boga je i dalje nekako najbolje ocrtava moju autentičnost. A kako doživljavate povezanost kroz glazbu s ljudima? Kako doživljavamo Povezanost kroz glazbu s ljudima? Pa, nama je to, meni osobno, je to bilo nakon, ako to uspoređujemo sa svjetovnom glazbom, jedno novi doživljaj, novo poglavlje u mom životu, a to je da smo svi jedno. Da glazba, duhovna glazba nije samo, eto, nešto gdje ćeš ti nekoga zabaviti, nego je to molitva. Kaže se tko pjeva dvostruko moli. To je baš ono nešto uzvišeniji čin nekakve molitve i onda je predivno kad i publika i mi zajedno se zapravo kroz glazbu molimo i vraćamo Gospodinu i najljepše je kad doživiš i nekakvo nadnaravno iskustvo gdje osjetiš da je Gospodin prisutan, da liječi, da iscjeljuje rane, da puni srca, da obraća srca, da mijenja živote, da daje nove sadržaje ljudima, a da smo mi taj kanal kroz naše glasove, da jednostavno to dopire do ljudskog srca. I općenito se kaže da je glazba najbrži put do srca. Pa ovo je naš način evangelizacije, najljepši način na kojeg i mi možemo kroz svoj posao, nije to samo znači posao, mi u svom Bože hvala ti poslu slavimo Gospodina i doživljavamo ga i osjećamo na najljepši mogući način, a to je kroz glazbeni tekst, molitvu, naše pjevanje, cjelokupno to jedno zajedništvo koje imamo i u timu s kojim radimo, tako da stvarno evo, smo Bogu zahvalni na sve što nam je dao. Pa jeste kada doživjeli da je recimo neko prvi put slušao vas i preobratio se i počeo vjerovati u Boga i nešto je potaklo? Pa ima svakakvih svjedočanstava, ima svjedočanstava ozdravljenja, ima svjedočanstva gdje su ljudi jednostavno doživjeli nešto što nisu očekivali da će doživjeti. Da nisu očekivali da je to takva glazba, da glazba duhovna tako zvuči, da koncerti tako izgledaju. Da. I tu jednu ruku jesam. Sad konkretna obraćenja ne mogu reći da znam za njih, možda ih ima, ja osobno ne znam i možda je bolje da ne znam, da se ne uzupim. Pa to sam baš sad ja htjela reći, da. U principu je nama to nebitno, jer i bolje da ne znamo. Bolje da ne znamo, mislim da smo onda sigurnije od možda nekakvih
pomisli da to ima veze s nama. Da. Eto. Tako da, evo recimo, ja sam konkretno Bogu rekla šta god da se dogodi, ajde da ja to ne znam. I u principu ponekad čak i ta nekakva praznina koja se zna dogoditi bude plodonosnija nego kad i mi budemo napunjene koncertima svojim. Da. Pa evo, za kraj, za naše slušatelje i čitatelje imate kakvu poruku? Pa evo, ja imam poruku da svakako prate vaš portal, jer vjerujem da sadržaj koji vi nudite je kudikamo korisniji i ajmo reći bolji od sadržaja možda koji će scrollat na nekom drugom portalu i da evo budu redoviti u sakramentima. Mislim da je to jako važno, pogotovo u današnje vrijeme, jer budućnost nam je neizvjesna, prošlost je prošla, a sadašnjost neka pripada ovom trenutku i jedino na kog se možemo osloniti je Gospodin. Hvala. Apsolutno, kad je Bog na prvom mjestu, sve na svom mjestu, treba ostati ustrajan na putu vjere, na putu sakramentalnog života i tu čovjek jedino može naći ono pravo, istinsku ljubav i pravo ispunjenje. Hvala. Pucrt. Hvala vama. Lijepo vas pozdravljam iz Biskupijskog Marijanskog svetišta. Danas 3. listopada, večer uoči biskupijskog hodočašća ovdje u naše Biskupijsko Marijansko svetište. Kada kažem biskupijskog hodočašća, dakle mislim na zahvalno hodočašće naše biskupije, Bjelovarsko-križevačke biskupije i njenih župa koje će sutra pohoditi ovo naše svetište i središnju svetu misu slavit će naš biskup Monsignor Vjekoslav Husjak. Čast nam je i radost večer prije ovdje ugostiti mlade koji su se danas pješice uputili iz naše katedrale u Bjelovaru i evo došli ovdje u svetište gdje smo slavili svetu večernju svetu misu u 19 sati. Sada nakon svete mise slijedi koncert duhovne glazbe sestara Husar, Ivane i Marije, kojima od srca zahvaljujem što su prihvatile poziv i došle ovdje slaviti Gospodina pjesmom i svojim svjedočanstvom. Ovdje gdje se mi zapravo i ponosimo evo sa sestrama, budući da proizlaze, odnosno potječu iz ovih naših krajeva, pa mi je tim više radost i evo što možemo ih ugostiti i što se one, evo kažu i same, osjećaju kao doma. Želim svima onima koji su večeras došli da se ugodno i lijepo osjećaju i da uživaju u ovom koncertu.